Razumijevanje ove stvari o dva spasenja, zemaljsko i nebesko, ili kao što smo to u prvom video uratku spomenuli, dva dijela evanđelja, daje odgovore na mnoga pitanja oko izvjesnih biblijskih tekstova. Naprimjer, evanđelje po Mateju, 11. poglavlje, 11. redak, govori nam koliko je bio veliki čovjek Ivan Krstitelj. No pogledajte zajedno sa mnom Gospodinove, odnosno Isus svoje vlastite riječi o Ivanu. Pem ne bio najveći od onih koji su znači rođeni od žena. Matej 11:11. Isus tu kaže za njega: zaista kažem, između rođenih od žena niti jedan nije ustao veći od Ivana Krstitelja, a najmanji u nebeskom carstvu veći je od njega. Drugim riječima, Ivan neće biti dio nebeskog uskrsnuća. Ivan će umjesto toga biti dio svih naroda na zemlji koji će biti podignuti iz mrtvih i blagoslovljeni upravo ovdje na zemlji od strane sjemena crkve podignute u nebesku slavu. Prema tome, ukratko, evanđelje je predivno obećanje da će svi ljudi biti uskrsnuti i biti im data prilika da imaju savršen vječni život na zemlji. Izuzetak tome biti će dakle oni koji vjerno služe Gospodinu tijekom ovog sadašnjeg života. Oni će živjeti na nebu kao duhovna bića i njihov posao će biti blagosloviti ljudsku rasu na zemlji. Pravo evanđelje je kombinacija tih dvaju temeljnih očekivanja i židova i kršćana. Mi ćemo ovaj naš današnji video uradak, dakle ovaj drugi dio, započeti sa listom od 7 pitanja koja su temeljna za razumijevanje Božjeg plana, a stoga onda i za razumijevanje detalja proročanstva kao što je ekumenski pokret, jer dakle cijela ova serija se u stvari bavi, naša glavna tema je Savez crkava i Antikrist, ekumenski pokret i Božji plan. No rekli smo da bismo mogli tu temu i detalje kod tog proročanstva razumjeti, onda je važno dakle da dakle, razumijemo cjelokupni Božji plan. I iz tog razloga ćemo, evo sada u nastavku, znači razmotriti 7 pitanja koja su temeljna, znači za razumijevanje Božjeg plana. I na kraju ćemo onda dakle zaključiti postavljajući istih 7 pitanja, a onda ćemo naravno davati i sažete odgovore kako bismo na neki način zacementirali naše razumijevanje i sjećanje prije nego što nastavimo dalje s našom glavnom temom. Ukoliko pišete zabilješke, ja vas molim da uzmete vaše olovke, vaše blokove, noteze, bilježnice i da zapisujete ove misli, jer će one vama osobno koristiti u vašem jasnijem razumijevanju. Prvo pitanje: zašto je Bog stvorio zemlju i čovječanstvo? Stvorio ih je zato što on ima ljubav. Ljubav je jedna od njegovih glavnih svojstava, a prava ljubav mora davati. Stoga je on prema Izaiji 45:18 oblikovao zemlju tako da bude nastanjena savršenim ljudskim bićima koja bi ga ljubila i služila mu dragovoljno
i dakle kojima bi onda on rado dao blagoslov i život. I to stvorenje, to stvarstvo nije, znači, uzalud. Drugo pitanje. Što Bog radi na zemlji danas? Pa on radi nekoliko stvari kako bi ostvario taj svoj, malo prije spomenuti, naum. Znači da bi se on mogao ostvariti. Naum u vezi zemlje i ljudi. Tako da onda prema Izaiji 55.11 njegova riječ se njemu neće vratiti prazna, nego će ostvariti dakle ono na što je on poslao. Gospodin dopušta da zlo obuhvati zemlju tako da čovjek može biti u stanju u potpunosti vidjeti njegove rezultate. Evo ako me u vašoj Bibliji pratite, možemo otvoriti Propovjednik, prvo poglavlje, 13. redak. Znači Propovjednik, prvo poglavlje, 13. redak. Tu kaže, usmjerio sam svoj razum da tražim i istražujem mudrošću sve što se činilo ispod neba. Mučan je to zadatak koji je Bog dao sinovima ljudi da ih rastuži. Ali će im to kasnije iskustvo sa zlom koristiti. Treće poglavlje, 10. redak. Dakle, treće poglavlje Propovjednika, 10. redak kaže, vidio sam zadatak koji je Bog dao sinovima ljudi da se bave njim. Iskustvo sa zlom. I onda u kraljevstvu pravednosti, dakle, u vladavini Božeg kraljevstva na zemlji, čovječanstvo će biti onda u stanju da napravi jedan inteligentan izbor, svjesni u potpunosti svega, dakle izbor između dobra i zla, nakon što su iskusili i jedno i drugo. Ali Bog čini i više. Prema dijelima 15.14 on izabire narod za svoje ime, a o čemu ćemo govoriti u nastavku u idućem pitanju. To je treće pitanje. Što je evanđelje? Kao što smo već vidjeli, evanđelje je dobra vijest čovjeku da, dakle, Boži prvobitni naum će uspjeti, da on nije propao. Dakle, da će čovjek biti oživljen i da će primiti Božje vječne blagoslove na usavršenoj zemlji. A to će sve biti učinjeno preko obećanog sjemena. Četvrto i peto pitanje ćemo spojiti zajedno. Što je crkva i koja je Božja namjera za crkvu? Prava crkva Biblije jeste obećano sjeme, malo prije spomenuto. I konačna svrha toga sjemena je da Božjom milošću sudjeluje u Božjem vlastitom dijelu ostvarivanja njegovog prvobitnog nauma za zemlju i njene stanovnike. Jedna od glavnih stvari koju Bog sada čini na zemlji jeste izabiranje te crkve. Jednog tamo, jednog onamo. Naime, u dijelima 15.14, ako me pratite u vašoj Bibliji, dakle dijela 15. poglavlje 14. redak, dijela apostolska 15. poglavlje 14. redak, tu jasno stoji, dakle, da je Bog pohodio narode, kaže da izdvoji između njih narod za svoje ime. Dakle, nakon što je pronašao među Židovima prilikom Isusovog prvog dolaska samo nekolicinu vjernih. Dakle, broj nije bio dovoljan da upotpuni tu crkvu i onda on je pohodio narode da izdvoji, kaže, između njih narod za svoje ime. Ne da ih blagoslovi, ne da ih spasi sada, znači, nego da ih uzme, kako ovdje piše,
da ih izdvoji naprosto od ostalog svijeta, čovječanstva, kao narod za svoje ime. Taj narod za njegovo ime će znači biti oni koji su bili pozvani od Boga i koji su vjerno trpjeli sa Kristom. Grčka riječ za crkvu, eklesija, doslovno znači pozvani van. Ti pozvani van jesu prava crkva. Oni će primiti prvo ili nebesko uskrsnuće. Oni će tada biti svećenici Božji i Kristovi i vladat će s njim 1000 godina prema otkrivenju 20. poglavlje 6. redak. To vladanje će biti u svrhu blagoslivljanja svih nacija na zemlji, kakvog li izgleda. I vidite, upravo je to razlog da Jakov kaže ovdje u dijelima 15.14 da znači Bog uzima narod za svoje ime. I pogledajte onda dalje šta on kaže u 17. retku. Kaže, tako da ostatak ljudi potraže Gospoda. Ste vidjeli nakon toga, jel? Kad, dakle, ovi budu sakupljeni, pripadnici prave crkve, kaže da onda će ostatak ljudi potražiti Gospoda. Svi narodi. Šesto pitanje. Jesu li svi oni koji su izvan crkve zauvijek izgubljeni? Naravno da ne. Pa, ja mislim da bi nam već do sada, nakon svih ovih argumenata, trebao biti očit apsurd takve ideje. Cijela svrha crkve je zapravo u tome da blagoslovi sve one koji su izvan crkve. Dakle, Bog se sad uopće niti ne bavi sa svijetom. On samo izabire između njih one koji će postati članovima crkve. Nakon što dakle crkva bude bila u potpunosti izabrana i postane nevjestom Kristovom kod njegovog drugog dolaska, tada će prema otkrivenju 2.17 duh, odnosno Krist, i nevjesta, to jest crkva, reći dođi i tko god želi neka uzme vode života zabadava. Sedmo pitanje. Što reći o židovskom narodu? Izrael je kao nacija zauvijek izgubio priliku da postanu crkva. Rimljanima 11.25. Molim vas da otvorimo taj tekst. Znači, Rimljanima 11.25. Tu kaže, jer neću, braćo, da vam bude nepoznata ova tajna, da se ne bi smatrali mudrima u svojim vlastitim očima, djelomično otvrdnuće Izraela dogodilo se dok ne uđe punina naroda, ili neki prijevodi kažu puni broj naroda. Dakle, oni su izgubili priliku da oni postanu crkva, kao nacija. Su izgubili tu priliku. Ali i Izrael će biti spašen. Jer gledajte što kaže sljedeći, 26. redak, znači Rimljanima 11.26. Kaže, a onda će se spasiti sav Izrael. Kao što je napisano, iz Siona će doći osloboditelj, on će odvratiti bezbožnost od Jakova. U stvari, kroz prirodno sjeme Abrahamovo, Židove, Bog namjerava dati svoj novi savez čovječanstvu. Prema proročanstvu iz Jeremije 31. poglavlje, reci 31 do 34. Izrael je sada ponovno uspostavljen kao nacija. Oni imaju svoju državu. Bog ih je stavio tamo. Oni će biti nacija od koje će blagoslovi poteći širom svijeta. Jer je zapisano, gledajte u Miheju, ako me u vašoj Bibliji pratite, u knjizi proroka Miheja, 4. poglavlje, reci 2 do 4, jer je zapisano, dakle, Mihej 4,
2 do 4. Kaže, i mnogi će narodi ići govoriti, dođite i popnimo se na goru Gospoda i k domu Boga Jakovljeva. I on će nas podučiti svojim putevima i hodit ćemo njegovim stazama, jer će iz Siona izići zakon i riječ Gospoda iz Jeruzalema. I on će suditi među mnogim narodima i izricati pravicu silnim narodima nadaleko. I prekovat će svoje mačeve u crtala pluga i svoja koplja u vinogradarske noževe. Neće više narod podizati mača na narod i neće se više učiti ratu i sjedit će svaki pod svojom vinovom lozom i svojom smokvom i niko ih neće plašiti. Jer su rekla usta Gospoda nad vojskama. Slično tome je rečeno i u Zahariji, 8. poglavlje Zaharije, molim vas da i to isto otvorimo, dakle 8. poglavlje knjige proroka Zaharije, reci 22 i 23. Znači Zaharija 8. poglavlje, 22. i 23. redak, gdje stoji, i ja ću ići, i mnogi narodi, i silne nacije doći će da traže Gospoda nad vojskama u Jeruzalem, i da mole Gospoda. Ovako govori Gospoda nad vojskama. U onim će danima 10 ljudi različitih jezika naroda uhvatiti jednog Židova za skut i reći, hoćemo ići s vama jer smo čuli da je Bog sa vama. Ja vjerujem da je veliki dio vas koji ovo gledate, ove video uratke, se smatrate novozavjetnim kršćanima. Stoga ste vjerojatno primijetili da mi koristimo starozavjetne tekstove jednako slobodno kao i novozavjetne. Vidite, ja mislim da je vrijeme da vam iz Novog Zavjeta istaknemo da je Stari Zavjet jednako vjerodostojan za nas kao i novi. I da ako bilo tko odbacuje svjedočanstvo Starog Zavjeta, on se ne može nadati razumjeti što Gospodin radi. Stari Zavjet još uvijek nije u potpunosti ispunjen. I mnoga od njegovih proročanstava nalazi svoje ispunjenje pred našim očima danas. Kao prvo, zapazite sljedeće novozavjetne tekstove koji pohvaljuju proučavanje pisama. Ali imate pritom na umu da su i jedina pisma koja su onda, kad su ti novozavjetni tekstovi bili zapisani, koja su onda postojala, znači, bile knjige starozavjetnih proroka. A Novi Zavjet pohvaljuje proučavanje Starog Zavjeta. Molim vas da dakle, sljedeće tekstove zapišete u vaše noteze. Ja ću ih navoditi, čak ću dva put ponavljati tekstove koji na to upućuju iz dakle, Novog Zavjeta. Djela apostolska, 17. poglavlje, 2. i 3. redak. Dakle, Djela apostolska, 17. poglavlje, 2. i 3. redak. Zatim, Djela apostolska, 17. poglavlje, 10. do 13. redak. Djela apostolska, 17. poglavlje, 10. do 13. redak. Nadalje, Djela apostolska, 18. poglavlje, 24. do 28. redak. Dakle, Djela apostolska, 18. poglavlje, 24. do 28. redak. Onda, Poslanica Rimljanima, 1. poglavlje, 1. i 2. redak. Poslanica Rimljanima, 1. poglavlje, 1. i 2. redak. Poslanica Rimljanima, 16. poglavlje, 25. do 27. redak. Dakle, Poslanica Rimljanima, 16. poglavlje, 25. do 27. redak. Zatim,
Druga Timoteju poslanica, treće poglavlje, reci 14 do 17. Druga Timoteju, treće poglavlje, reci 14 do 17. Onda, druga Petrova, treće poglavlje, reci 15 do 18. Druga Petrova, treće poglavlje, reci 15 do 18. Nadalje, Evanđelje po Mateju, 22. poglavlje, reci 28 do 30. Znači Matej, 22. poglavlje, reci 28 do 30. Sljedeće, poslanica Galačanima, treće poglavlje, 8. redak. Dakle, Galačanima, treće poglavlje, 8. redak. Isto, poslanica Galačanima, četvrto poglavlje, 28. do 31. redak. Znači, Galačanima, četvrto poglavlje, 28. do 31. redak. Onda, 1. Timoteju 5.18. 1. Timoteju 5.18. Jakov 2.8. Jakov 2.8. Zatim, Jakov 4.5. Jakov 4.5. I 1. Petrova, 2. poglavlje, 5. i 6. redak. 1. Petrova, 2. poglavlje, 5. i 6. redak. Osim toga mi imamo snažno svjedočanstvo apostola Pavla, evo ako me u vašoj Bibliji pratite, u poslanici Rimljanima u 15. poglavlju, znači otvorimo sada zajedno Rimljanima poslanicu, 15. poglavlje, 4. redak, gdje Pavle kaže za stari zavjet, on kaže, jer sve što je bilo napisano, dakle govori o starom zavjetu, unaprijed, napisalo se za našu pouku. Ste zapazili? Za našu pouku. I Petar 2 puta govori isto. Naime, u 1. Petrovoj 1. poglavlje reci 10 do 12 on objašnjava da proroci nisu služili sebi, nego nama, kršćanima. U 2. Petrovoj 1. poglavlje reci 16 do 21 on ističe da su starozavjetna proročanstva još sigurniji autoritet nama, nego što je bilo Petrovo vlastito iskustvo na gori preobraženja. Zamislite si to. I on kaže tamo u, znači, 2. Petrovoj 1.16 do 21 da bismo mi trebali slušati, dakle, tu mnogo sigurniju proročku riječ sve dok ne svane dan. To jest, ta su, znači, pisma vrijedna čak do vremena Gospodinovog drugog dolaska. Vidite onda, ako prihvaćamo autoritet apostola, znači novi zavjet, mi onda ne možemo odbaciti starozavjetno svjedočanstvo i autoritet. Hvala vam na pažnji koju ste poklonili slušajući drugi dio ovog video uratka. Već se radujemo našem idućem susretu, a do tada vam želimo Boži blagoslov.